Znate, neke priče su puno više od onoga što se čini na prvu. Ovo je jedna takva priča. Priča o tvornici koja nije proizvodila samo konac. Ona je, doslovno, iskala jedno potpuno novo društveno tkivo za čitavu generaciju žena. Dalmatinka nije bila samo tvornica. Bila je mjesto promjene. Često najjednostavnije rečenice govore najviše, zar ne? Upravo ova, od jedne bivše radnice, pogađa u samu srž svega. Govori nam o radu, da, ali i o dostojanstvu i o jednoj tihoj, ali nevjerojatno snažnoj revoluciji usred ruralne Hrvatske. A da bismo shvatili tu revoluciju, moramo pogledati brojke. I to jednu, ključnu brojku. U tvornici Dalmatinka, koja je, pazite, radila od 1951. pa sve do 2009. čak 80% radne snage bile su žene. Ogromna većina. To je činjenica koja mijenja sve. I sad, hajdemo se vratiti u te 50. godine prošlog stoljeća. Pokušajmo zamisliti što je uopće značilo za jednu mladu ženu s dalmatinskog sela donijeti odluku da napusti motiku i ode raditi u tvornicu. To nije bio samo novi posao. Bio je to, doslovno, izbor između dva potpuno suprotstavljena svijeta. S jedne strane, stari svijet, selo, život definiran tradicijom, ovisnošću o obitelji i, naravno, teškim radom s motikom. A s druge strane, novi svijet, tvornica, mjesto koje je obećavalo nešto dotad nezamislivo, vlastitu plaću, neovisnost. Ali uz to je dolazio i jedan težak teret, stigma. I ta stigma nije bila nimalo bezazlena. Poslušajte samo ovu izjavu Mare Đipalo, koja kaže: govorilo se kada je to kurvanska tvornica. Taj se glas prenosio od usta do usta. To je brutalno iskreno. Prve radnice su bile ne samo radnice, već i mete ogovaranja. A tvornica je u očima sela bila, mjesto nemorala. Ali onda se dogodio preokret. A uzrok tom preokretu je bio novac. Jednom kad su te prve nemoralne plaće počele stizati u sela, kad su obitelji vidjele konkretnu korist, priča se promijenila. Odjednom, kako kažu, poslije svako htio da radi. Stigma je počela bljeniti pred ekonomskom stvarnošću. Nemojmo se zavaravati da je odlazak u tvornicu značio bijeg od teškog rada. Nipošto. Zapravo, taj novi posao nije zamijenio stare obaveze. Ne, on je samo dodan na sve ono što se od njih već očekivalo. Vodile su dvostruki život. Pogledajmo kako je izgledao jedan tipičan dan. Buđenje u 4 ujutro za mužnju krave. Onda, od 6 do 2, smjena u tvornici. Nakon toga nema odmora. Slijedi rad u polju do 8-9 navečer. I tek onda oko 9 spavanje. I tako iz dana u dan. To je to čuveno dvostruko opterećenje na dijelu. Apsolutno iscrpljujuće. Koliko je to bilo naporno, možda najbolje svjedoči izjava njihovog kolege, Ivana Đipala. Nalazio sam radnice umorne, zaspale na stojevima. Zamislite tu scenu. To govori sve o razini iscrpljenosti s kojom su se nosile svakoga dana. A ni sam posao u tvornici nije bio nimalo lak. Radilo se po normi. To znači da nije bilo stajanja, nije bilo predaha. Strojevi su radili, a radnice su morale pratiti taj tempo, bez iznimke. Bio je to jedan neumoljiv, konstantan pritisak. Ali unatoč svoj toj muci, unatoč dvostrukom teretu i iscrpljenosti, s tom borbom stigle su i nagrade. I to ne bilo kakve nagrade, već opipljivi simboli jednog potpuno novog, neovisnog života. Sve počinje s njom. Prva plaća. To nije bio samo novac. To je bio dokaz vrijednosti. Najmoćniji simbol promjene. I opet, jedna rečenica govori 1000 riječi. Ana Ivković kaže: kad sam donela prvu plaću kući, tek me tada čača drugačije gleda. U tom trenutku ona više nije bila samo kći. Postala je netko tko doprinosi, tko ima ekonomsku moć. I taj novi pogled oca vrijedio je sve. To je bila promjena statusa u vlastitoj kući. Sljedeći simbol je jedan običan komad odjeće. Ili, bolje rečeno, nimalo običan za to vrijeme. Hlače. Bile su dio obavezne radne uniforme, ali bile su i puno više od toga. Bile su čisto kršenje društvenih normi. Možda nam je to danas teško zamisliti. Ali poslušajte Ivu Marić. Najveća muka mi je bila šta sam morala gaće obući. Bilo me stid, taj osjećaj srama. Zato što se nosi nešto što je bilo rezervirano isključivo za muškarce, bio je stvaran i dubok. Nošenje hlača
bio istovremeno i čin prisile zbog posla, ali i čin nevjerojatnog prkosa. I na kraju, treći veliki simbol – bicikla. Tvornica ih je osigurala radnicama kao prijevozno sredstvo, alat za mobilnost. Ali bicikla je, baš kao i hlače, imala dvostruko značenje. Bila je simbol slobode, ali istovremeno i povod za osudu. Evo opet Ane Ivković, koja to sažima bez uvijanja. Smatrali su me kurvom, nosi gaće i vozi biciklu. Spoj te dvije stvari, žena u hlačama na bicikli, bio je previše za tadašnji mentalitet. To je bio otvoren izazov patrijarhalnom poretku. Bio je to dokaz slobode koju mnogi nisu mogli podnijeti. No, ekonomska neovisnost nije se očitovala samo u tim velikim, prkosnim simbolima. Očitovala se i u malim, osobnim pobjedama. Nakon čak 5 godina teškog rada, Ana Ivković je napokon imala dovoljno novca da napravi nešto isključivo za sebe. Znate što? Otišla je frizeru. Ta mala, osobna odluka bila je možda i najveći znak novostečene slobode. I sada, kada sve te pojedinačne priče i činove hrabrosti stavimo na hrpu, kakav je bio njihov ukupan, dugoročni učinak? Jednom riječju, transformacijski. Te žene su postale vojska. To nisu samo moje riječi. Iva Marić je to rekla najbolje. Mi smo bile jedna vojska. Ako jedna ne stigne normu, druge uskoče. To je to. Ta nevjerojatna solidarnost, to zajedništvo u borbi, stvorilo je od njih kolektivnu snagu s kojom se moralo računati. Nisu bile same. I ta vojska žena nije samo pomagala jedna drugo ispuniti normu. Ne, njihova kolektivna ekonomska snaga je doslovno izgradila moderan grad Sinj. Tvornica je ranila pola grada, kažu ljudi. Bila je društveno središte oko kojeg se sve vrtilo. Čak je gradila i stanove za svoje radnike. Te žene su bile motor razvoja cijele zajednice. A danas, kada se te iste žene osvrnu na to vrijeme, osjećaji su pomiješani. S jedne strane tu je ogroman, neizmjeran ponos. Ponos zbog svega što su stvorile i postigle. Ali s druge strane tu je i tuga. Tuga zbog tvornice koje više nema, zbog onoga što je izgubljeno. Dakle, što nam na kraju govori ova priča o Dalmatinki? Pa, govori nam da je ekonomska neovisnost bila apsolutno ključna za emancipaciju. Govori nam da velike društvene promjene često kreću tako da netko mora prvi podnijeti sram i stigmu. Podsjeća nas na onu nevidljivu borbu, na taj dvostruki teret posla i kuće. I pokazuje nam kako mali simboli, poput jednih hlača ili bicikle, mogu značiti čitavu revoluciju. I možda najvažnije od svega, pokazuje nam da snaga kolektiva, ta ženska solidarnost, može preobraziti cijelu zajednicu. I tako priča o ženama Dalmatinke ostavlja nas jednim pitanjem za razmišljanje. Njihovi su koraci bili mali. Jedan odlazak u tvornicu, jedna plaća donesena kući, jedne obučene hlače. A pitanje je koliko je takvih, naizgled malih, ali nevjerojatno hrabrih koraka zapravo potrebno da se promijeni čitav jedan svijet.